Dobar dan, dragi učenici. Dobrodošli na današnju video lekciju. Na današnjem satu naučit ćemo raditi s datotekama. Ja sam Gordana Sekulić-Štivčević, profesorica informatike u Prvoj Zagrebačkoj gimnaziji. Na današnjem satu opisivat ćemo složene tipove podataka, opisati osnovne metode i funkcije kojim se koristi složeni tip podataka, uočit ćemo mogućnost korištenja složenog tipa podataka u nekom problemu, te rješavati zadani problem primjenjujući metode i funkcije složenog tipa podataka. Za današnji sat potrebni su vam olovka i bilježnica te programski jezik Python. Prije nego što se upoznamo s datotekama, riješimo jedan primjer. Napišite program kojim će se unositi visine učenika u razredu. Izračunajte i ispišite prosječnu visinu. Zaustavite video i riješite ovaj zadatak. Pogledajmo zajedno rješenje zadatka. U varijabli n nalazi će se podatak o broju učenika. Varijabla ukupno će na početku biti jednaka nuli, a u njoj ćemo prikazivati ukupne visine. N puta ćemo upisati visine za svakog pojedinog učenika, naravno njegovu visinu, i zbrojiti te visine. Na kraju ćemo izračunati prosjek na način da ukupnu visinu podijelimo sa n, te ćemo ispisati tu prosječnu visinu. Pokrenimo ovaj program, upisat ćemo visine 5 učenika i na kraju ćemo dobiti koliko iznosi prosječna visina, 177. Ovdje smo na kraj programa dodali još jednu naredbu, ispiši varijablu vis. Kao što vidimo, ono što će nam program ispisati bit će 178. To će biti zadnja visina koju smo upisali. Odnosno, odmah možemo reći, ako na ovaj način unosimo visine učenika, nama će biti dostupna samo zadnja visina. Pokušajte sada isti taj zadatak riješiti, ali na način da sve podatke o visinama pojedinih učenika zapišete u listu. Zaustavite video i pokušajte samostalno riješiti zadatak. Pogledajmo rješenje. Dakle, na početak smo opet definirali varijablu n koja će nam govoriti koliko je učenika u razredu, a zatim smo kreirali jednu praznu listu. Učitavali smo visine kroz petlju for i svaku visinu smo spremili u listu. Kada pokrenemo ovaj program, učitat ćemo iste podatke kao što smo koristili malo prije. Sada vidimo da u stvari u listi imamo upisane sve pojedinačne visine naših učenika. Nije nam dostupna više samo jedna kao što je to bilo u prethodnom primjeru. Dakle, ovo je bolje rješenje. Međutim, kada mi zatvorimo naš program, mi više nećemo moći pristupiti podacima o visinama naših učenika. Znači, prilikom pokretanja programa svi podaci, a to su i ulazni podaci i rezultati, nalaze se u RAM-u. Nakon što završimo program, naši podaci se brišu. Ako želimo podatke kasnije koristiti, moramo ih trajno sačuvati, odnosno pohraniti ih u trajnu memoriju. U trajnoj memoriji podaci se zapisuju, odnosno pohranjuju u datotekama. Najjednostavnija datoteka je datoteka formata TXT. Prisjetite se, u prvom razredu ste koristili Notepad. Isto tako, kada ste radili web stranice, koristili ste Notepad. I mi ćemo danas koristiti taj program. Kako bismo ostvarili vezu između programa u Pythonu i datoteke koja je u formatu TXT, moramo ih na neki način povezati. Najbitnije su nam funkcije za otvaranje i zatvaranje datoteke. Kada želimo otvoriti nekakvu datoteku, onda moramo napisati funkciju open, a nakon toga ime datoteke, zarez, način uporabe. Ime datoteke je naravno naziv naše datoteke. A što se tiče načina uporabe datoteke, razlikujemo tri načina. Ako kao način uporabe napišemo malo slovo r, onda ćemo Pythonu reći da je ta datoteka otvorena za čitanje.
Ako napišemo duplo V, tada ćemo datoteku otvoriti za pisanje. Ako ta datoteka već postoji s nekim podacima, onda će se preko nje upisivati novi podaci. Ako ne postoji takva datoteka, onda će se kreirati nova datoteka koja će imati ime koje smo ovdje naveli. A ako kao način uporabe stavimo malo slovo A, onda će se na datoteku dodavati novi sadržaj. Uputno je svaku datoteku zatvoriti. Pogledajmo i koje su to metode za rad s datotekama. Prva metoda je metoda read, koja će pročitati cijeli sadržaj datoteke i vratiti jedan string. Znak za novi red pročitat će kao kosa crta N. Sljedeća metoda je readline. Ovdje će se pročitati jedan redak, vratiti kao string, a kraj retka će i ovdje biti označen na isti način. Kada dođe do kraja datoteke i zadamo naredbu, odnosno metodu readline, onda će se vratiti prazan string. Sljedeće readlines, kada se čita po recima i vraća se lista stringova pojedinih redaka. Osim toga, sljedeće dvije metode nam govore o tome gdje se trenutačno nalazi pokazivač, odnosno prva metoda za postavljanje pokazivača na određeno mjesto. Metoda write upisuje string datoteke. Ako je otvorena za pisanje, brisat će se postojeći sadržaj. Ako je otvorena za dodavanje, dodavat će se na kraj. I zadnje je write lines, u datoteku se upisuje lista stringova. Pogledajmo primjere korištenja funkcija i metoda u interaktivnom sučelju. Dat1 je naša lokalna varijabla koja će nas povezivati s datotekom Pero1 koju smo otvorili za čitanje. Ako sada pritisnemo Enter, odnosno pokušamo pokrenuti ovu našu naredbu, onda ćemo dobiti dojavu o greški. Ovdje će reći da ne postoji datoteka Pero1. Dakle, mi smo otvorili datoteku za čitanje prije nego što je ta datoteka uopće kreirana. Isprobajmo metode write i read. Ovdje ćemo otvoriti datoteku prva. Tu datoteku ćemo otvoriti za pisanje. Lokalna varijabla zvaće se dat. Zatim ćemo metodom write upisati subota točka i oznaka za prelazak u novi red. Kada pritisnemo Enter, dobit ćemo na ekranu ispisano 8. To znači da smo upisali 8 znakova. To je 6 slova za riječ subota, točka i oznaka za prelazak u novi red. Nakon toga ćemo još upisati, ovom istom metodom write, ćemo upisati sunčan je dan i idemo na izlet. Sada ćemo pokrenuti, odnosno pročitati sadržaj ove naše datoteke. Kada upišemo dat read, onda ćemo vidjeti da ne uspijevamo pročitati, odnosno Python ne uspijeva pročitati ovu datoteku jer ona nije otvorena za čitanje. Promijenit ćemo to, pa ćemo sada datoteku prva otvoriti za čitanje i nakon toga ćemo zatražiti da se pročita sadržaj datoteke. I dobit ćemo subota, točka, oznaka za prelazak u novi redak, sunčan je dan, točka, oznaka za prelazak u novi redak, idemo na izlet, ovdje smo isto za kraj postavili prelazak u novi redak. Upoznajmo metode readline i readlines. Sadržaj smo upisali na isti način. Vidjeli smo da kada koristimo metodu read, onda će se cijeli sadržaj koji smo upisali ispisati kao jedan string. Što će se dogoditi ako za ispis sadržaja koristimo naredbu readline? Ispisivat će se jedan po jedan redak, a kada dođemo do kraja naše datoteke i ponovno zatražimo da nam ispiše pomoću metode readline, ispisat će se prazan string. Ako zatražimo ispis naše datoteke naredbom readlines, onda će se kreirati jedna lista,
lista stringova, a ona će imati elemente subota, sunčan je dan, idemo na izlet. To su dakle tri stringa. Za ispis sadržaja datoteke na ekran koristi se funkcija print. Pa pogledajmo na koji način će sadržaj datoteke biti ispisan. Dakle, ovdje ćemo imati ispis redak po redak, onako kako smo i naznačili u našoj datoteci. Kreirajmo jedan program kojeg ćemo pohraniti u trajnoj memoriji. Otvorit ćemo datoteku druga i to ćemo datoteku otvoriti za pisanje. A zatim ćemo metodom write upisati što je danas lijepi sunčan dan i zatvoriti datoteku. Ako pokrenemo ovaj program, na radnoj površini možemo pronaći datoteku koju smo kreirali. To je datoteka druga. Kao što vidimo, pokretanjem programa pojavljuje se datoteka druga, a ako pročitamo sadržaj datoteke u naravno Notepadu, imat ćemo upisan sadržaj koji smo metodom write stvarno upisali i ovdje vidimo da je pokazivač prešao u sljedeći redak. Primijenimo naša znanja o datotekama, tako da ćemo napisati program koji će pročitati datoteku broj, to je tekstualna datoteka, te će u datoteku broj 2 upisati samo neparne brojeve. Recimo, imamo datoteku koja u sebi sadrži 6 brojeva, 21, 4, 17, 15, 2 i 43, i želimo da se u datoteku broj 2 ispišu samo neparni brojevi, a to su 21, 17, 15 i 43. Pa krenimo s rješavanjem našeg zadatka. Kako bismo uspješno riješili naš zadatak, koristit ćemo metodu split. Ova metoda vraća listu riječi iz zadanoga niza znakova. Standardni razdjelnik praznina. Ako imamo jedan string koji ima u sebi u stvari rečenicu s 5 riječi i primijenimo metodu split na ovaj naš string, rekli smo da je standardni razdjelnik praznina, kreirat će se lista koja će imati 5 stringova. Prva je riječ, to je prvi string, to je drugi string, znači elementi ove naše liste su pojedine riječi rečenice. Kod poziva metode split može se postaviti neki drugi razdjelnik, razdjelnik po želji, pa tako možemo reći da će nam razdjelnik biti dvotočka kada unosimo recimo vrijeme. Kada pogledamo ispis, dobit ćemo listu koja ima 3 elementa. Postupak za rješavanje našeg zadatka je sljedeći. Datoteku broj otvorit ćemo za čitanje. Datoteku broj 2 otvorit ćemo za pisanje. Sadržaj datoteke broj postavit ćemo u varijablu reci. Zaustavite video i pokušajte napisati dio programskog koda u Pythonu kojim se opisuju ovi postupci. Pogledajmo zajedno. Dakle, otvorili smo datoteku broj za čitanje, otvorili smo datoteku broj 2 za pisanje, a zatim smo varijabli reci, u njoj smo postavili sadržaj datoteke broj. Kada bismo zatražili ispis naše varijable reci, onda bismo dobili listu koja ima jedan element. Taj jedan element je string, a on se sastoji od svih ovih naših brojeva. Dakle, morat ćemo još neke stvari ovdje poduzeti kako bismo mogli uspoređivati je li broj paran ili neparan. Sljedeće što moramo napraviti je da je iz onog niza znakova, a prisjetimo se svi brojevi su činili jedan veliki string, trebamo kreirati listu koja će imati nekoliko elemenata, odnosno svaki broj će biti zaseban element. Jedno od rješenja je sljedeće, znači opet koristimo ovu metodu koju smo upoznali split i kreirali smo varijablu b u kojoj će se nalaziti svi ti pojedini elementi, odnosno to će biti jedna lista.
kada bi zatražili ispis, onda bi to izgledalo ovako. Sada kada smo dobili listu koja ima nekoliko elemenata, svaki element liste je znak, a mi ćemo ga pretvoriti u broj. To ćemo raditi pomoću funkcije int. Prolazit ćemo kroz listu, svaki pojedini element, odnosno string, pretvarati u broj, a zatim provjeravati je li on neparan. Naravno, ako je ostatak dijeljenja broja s 2 različit od nule, on broj je neparan. Svaki takav broj metodom write upisat ćemo u našu varijablu izlaz. I ovdje smo koristili formatirani ispis. Ostavit će se razmak iza svakog elementa. Mogli smo to koristiti, odnosno napraviti i na drugi način. I na kraju pogledajmo kako izgleda naš zadatak u cijelosti. Ovdje imamo i neke naredbe, odnosno funkcije print, da vidimo kako to izgleda i na zaslonu ekrana. Međutim, ono što smo htjeli postići, to je da se iz naše datoteke broj u datoteku broj 2 upisuju samo neparni brojevi. Pogledajmo i ovaj ispis koji sam malo prije spomenula. Otvorit ćemo datoteku broj 2 za čitanje, a zatim ćemo ispisati njen sadržaj. Ovaj prvi ispis dolazi iz ove naše naredbe print reci. Dakle, od naše početne liste dobili smo ispisane brojeve. Bilo bi to sve za danas. Nadam se da ste uspješno riješili zadatke. Doviđenja.